Dobro, daj mi reci, kako ti to namjeravaš zaustaviti ovu zimu? Porazgovarat ću sa svojom sestrom. To ti je plan? Moj posao s Ledom ovisi o tom razgovorčiću sa sestrom. Da. Znači ti se uopće ne bojiš? Zašto bi se bojala? Da, ona je sigurno najnježnija i najtoplija osoba na svijetu. O, pogledajte, proboden sam. A što sad? Prestrmo je. Imam samo jedno uže, a ti se ne znaš penjati politici. Ko kaže? A što ti to radiš? Idem pronaći svoju sestru. Ubićeš se tako. Ja ne bi tu stavio nogu. Dekoncentriraš me. Ani tu. A zašto misliš da te Elza želi vidjeti? U redu, ja ću te sad ignorirati jer se moram penjati. Znaš, većina ljudi koja pobjegne u planine želi samoću. Nitko ne želi biti sam. Osim možda tebe. Ali ja nisam sam. Imam prijatelje, sjećaš se? Misliš one ljubavologe? Da, ljubavne stručnjake. Molim te, reci da smo blizu. Čini li se i tebi da je ovdje gore zrak rijedak? Čekaj. Ej, Sven, nisam siguran da nam to rješava problem, ali našao sam stube koje vode kamo si želio stići. Sva sreća! Lovi! Hvala. Ovo je bila ko neka luda igra povjerenja. Ovo ja zovem Ledom. Rasplakaću se. Samo daj. Razumijem te. Čekaj, polako, dečko, dođi. Imam te.